Ćao svima, ja sam Kristina i dobrodošli u moj novi video. Danas sam htjela da vam pokažem neke igračkice sa kojima sam se igrala kada sam bila mlađa. Prvo ćemo početi sa LPS-ima. Imala sam ih više, ali neke sam poklonila, a neke sam izgubila, tako da je ovo ostalo. Ovo drvo, to je hrac na kome raste žir. Ovdje sa strane se nalaze cvetići. Ovdje ima ove tri prozorčića. I ovdje se nalazi mali prolaz. U ovom ovdje delu se nalaze tri prozorčića. Ova dva su u obliku cvetića. A ova je u obliku neke kućice. Ovdje također imamo prolaz, iznad je na ovaj natpis. Sa strane se nalaze još cvjetića. I ono kada se otvori izgleda ovako. Ovdje ima lift, ovdje terasu, ovdje ima voljuljašku. I ovdje sam zakačila ovu korpicu. Sada ćemo ih poređati. Ovog ćemo staviti u lift. Ovog na ljuljašku. Ovog na ovu korpicu. Ovog na terasu. I ovog. Ovog ćemo ovdje, a onda ćemo se pridružiti i ostali. Ovdje ćemo staviti još neke. Ovdje ćemo staviti nekoliko. Ovako izgleda moja kolekcija LPS igračkica. Nadam se da vam se dopada.